Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Osvrt. Kao što znamo, sve više zaražene djece, ali i samoizolacija. O stanju u školama govori nam današnji gost, ravnatelj osnovne škole Vjekoslava Paraća u Solinu, ali i predsjednik Splitsko-dalmatinskog ogranka Hrvatske udruge ravnatelja osnovnih škola, gospodin Đuro Balojević. Dobro večer i dobrodošli. Dobar večer, pozdrav vama i gledateljima. Evo, odmah smo istaknuli sve više zaražene djece. Nije to baš dobra vijest, ali evo vi nam možete iz prve ruke kazati kakva je trenutna situacija prvenstveno u vašoj školi, ali se možete osvrnuti na stanje u našoj županiji. Tako je. Dakle, nažalost, treća je školska godina koja obilježava, rad škola obilježava zapravo pandemija COVID-a i mi smo, često se šalimo, ravnatelji, pa i ostali zaposleni u školama, da smo na neki način postali, kao da smo postali ne više profesori, učitelji, dakle nastavnici naše djece, nego sve više liječnici, dežurni epidemiolozi. Dakle, svakodnevno se broje zaraženi i samoizolirani djeci. Učenici donose odluke o odlasku razreda u cijelosti ili dijela razreda u samoizolaciju. Slična je situacija i sa zaposlenicima i zaista situacija je vrlo teška. Čak i ovo polugodište, drugo polugodište ove školske godine započeto na način da smo imali, pa i još uvijek trenutno imamo problema s pronalaskom odgovarajućeg stručnog kadra za zamjenu onih zaposlenika, dakle učitelja, pomoćnika u nastavi, stručnih suradnika ili spremačica i drugo tehničkog osoblja koji su izolirani ili samoizolirani, dakle ili su COVID pozitivni ili su u samoizolaciji. Teška je situacija i na dnevnoj razini se prate brojke i zapravo na neki način muka muči sa organiziranjem redovite nastave. A posebno onda i održavanje nastave na daljinu, pa onda imate situaciju gdje se jedan dio razrednog odjela ima nastavu živo, jedan dio ima nastavu na daljinu, što je zapravo najteža, apsolutno najteža i najgora moguća situacija koju nikada do sada nismo uopće doživljavali ili imali. Dakle, vrlo kompleksno, vrlo teško, svakim danom je zapravo sve zahtjevnije, sve teže. Statistika je dakle sljedeća, otprilike negdje na današnji dan, jučer, danas u našoj županiji ima negdje oko 35.000 učenika osnovnih škola. Mi na današnji dan imamo oko 150 učenika osnovnih škola koji su COVID pozitivni, dakle izolirani su. I imamo, to je velika brojka, preko oko 5.000 učenika koji su u samoizolaciji. Dakle, to vam je negdje sedmina od ukupnog broja učenika osnovnih škola naše županije. To je zaista velika brojka. S tim da moram reći i to da ta brojka upravo zadnjih desetak dana je poprilično porasla. Dakle, vi kad pogledate ove brojke, to nije neka velika... Evo, daću još jedan primjer. U mojoj školi je današnji dan 28 učenika je zaraženo. Međutim, u samoizolaciji iz obiteljskih razloga imamo 38 učenika, a u samoizolaciji kad ide cijeli razredni odjel ili veći dio razrednog odjela imamo 120 učenika. Dakle, primjećivo je da je daleko veći broj sada učenika u samoizolaciji kao sastavni dio cijelog razreda ili dijela razreda. I imamo od ukupno 31 razrednog odjela u školi danas 6 razrednih odjela koji rade u cijelosti po modelu C, dakle nastavu na daljinu, jedan razredni odjel koji je dijelom u školi, a dijelom je nastava na daljinu, to je onaj takozvani model B, i ovi ostali razredni odjeli su nastava u živo, dakle u školi. Nema tu velikih razlika. Bitnih razlika u broju zaraženih i samoizoliranih učenika između viših i niših razreda. Dakle, otprilike tu su brojke nekako podjednake. Pitamo se naravno što je s nastavnicima, učiteljima i kako se to sve skupo odražava na nastavu? Sa učiteljima situacija je bolja, dakle te brojke su ipak bitno manje. Ja ovdje moram navesti da je procijepljenost zaposlenika osnovnih škola bila na vrlo zavidnoj razini, daleko većem postotku nego što je to u široj, dakle, populaciji naše županije pa i države. Moja škola današnji dan ima negdje
5 trenutno zaraženih djelatnika, nisu to sve učitelji, normalno, to su i tehničke službe, ljudi koji rade u tehničkoj službi, stručni suradnici, pomoćnici ili osobni asistenti u nastavi. Međutim, imaju mnoge škole, i to otprilike je slična situacija i u drugim našim školama. Normalno da će se uvijek trenutno pojaviti neka škola, u nekom trenutku škola koja ima malo veći problem sa pronalaskom adekvatnih zamjena, jer ima veći broj COVID pozitivnih djelatnika. Mm-hmm. Međutim, te se brojke na dnevnoj pa čak i tjednoj bazi mijenjaju. Mm-hmm. Mi smo zaista početkom drugog polugodišta se suočili sa vrlo ozbiljnim problemom i čak smo živjeli u uvjerenju kakva je bila trenutna početna situacija, da nije toliki problem sa brojem zaraženih učenika, nije još bilo tada u tom prvom tjednu ni veliki broj samoizoliranih razrednih odjela. Veći je problem bio sa nastavnim kadrom i tu smo imali velikih poteškoća pronalaska adekvatnih zamjena. Čak i za učitelje, odnosno učiteljice razredne nastave, koji znamo da ih inače ima u velikom broju. Uh-huh. Najveći problem su opet bile one struke koje su inače problematične, dakle matematika, fizika, tako i informatika, pa čak i kemija, pa čak i strani jezici, jer moramo ipak imati u vidu da mnoge osobe koje nemaju stalni radni odnos, a učitelji su stranih jezika, rade ipak u nekim privatnim školama stranih jezika, da, pandemija, ili nekim sličnim profesijama. Da, pandemija je pokazala opet one probleme s kojima sam se suočavala i prije početka pandemije koronavirusa, ali naravno najnovija informacija kaže da će se testiranje obavljati svakog ponedjeljka, da će se djeca morati kod kuće testirati. Vaše mišljenje o toj informaciji, koliko će to promijeniti ovu trenutnu situaciju? A prije svega ja bih naveo sljedeće. Mi za sada nemamo nikakvih službenih informacija vezano za ovaj prijedlog. Uh-huh. Dakle, ono što je poznato javnosti, to je poznato i nama u školama. Čisto informativno, kao eto, jedna, ajmo reći, za sada još uvijek neslužbena informacija. Međutim, kako mi dobro znamo kako stvari se često kod nas kreću, sve ono što se pusti u javnost, u eter, kao nekakva informacija je zapravo neka vrsta probnog balona i mislim da ova informacija, realno očekivati da će ova informacija se dogoditi, pogotovo kad tu informaciju, taj podatak stavimo u kontekst onim što sam prije govorio, dakle broju sam trenutno COVID pozitivnih ili samoizoliranih učenika. Dakle, te brojke rastu i mi ćemo, ako se one nastave ovakvim trendom, posebno broj samoizoliranih učenika, a time i posredno i razrednih odjela, doći u situaciju da moramo slati čak i neke škole u cijelosti prelaziti na model C. Mm-hmm. Jer sad, ako se taj broj bude povećavao, onda je realno očekivati da to neće trajati jedno 7-10 dana, nego će to biti možda čak nekakva vrsta trenda, jel? Jer vi znate kad se uvijek jedan učenik zarazi, završi njegova izolacija, a i samoizolacija drugih učenika, da se u međuvremenu pojavljuje neki novi učenik. Dakle, ta priča se onda s radom nastave na daljinu nastavlja. Dakle, realno je očekivati. Vjerojatno će to tako biti. Ako bi se to zamislilo kao testiranje u školi, ja moram odmah reći da je to nemoguće, da je to čak i apsurdna ideja. U svim ovim okolnostima rada škola u ove 3 godine, to bi bio, da ne kažem, konačni udar na vrijeme i organizaciju rada škola. Tehnički je vrlo teško. Najpraktičnije, najjednostavnije i najnormalnije bi bilo da se to obavi kući i to prije dolaska u školu. Ja ne vidim smisla da učenik dođe u školu da bi mi utvrdili da je COVID pozitivan pa da ga nakon toga moramo pozvati roditelje i poslati ga kući. Dakle, daću primjer moje škole. 150 učenika dnevno je putnika u prijevozu. To znači da nama oni dolaze u školu redovno sa svim ostalima. Provedimo, ne znam, ponedjeljkom prvi, drugi sat testiranje. Dakle, ti satovi kojima će se provjeti testiranje bit će zapravo propali satovi.
mislim, uvjetno rečeno propali. Propali jer nije održan nastavni sat, nego tako. Je održano, je li, obavljeno testiranje. I tu ćemo u toj grupi zdrave djece imati neko dijete za koje smo otkrili da je zaraženje. Sad moramo zvati roditelje svakog kući. Slučaju. Dakle, to je malo tehnički zaista... U svakom slučaju, da. Bilo bi bolje da se to ipak... Tako je, apsolutno. Obavi. Daleko bolje. Kao što je sada, na primjer, obaveza roditelja da ipak prate, vrše dnevno mjerenje temperature, mm-hmm. prate na dnevnoj bazi zdravstveno stanje svoje djece. I da ako posumnja na bilo kakvu simptom COVID-a i tako dalje, upozore školu, dijete ostane preventivno kući, tako. On je time zaštitio sve ostale učenike. I to je potpuno normalno i potpuno ok. I to je situacija koja vrlo često dobro funkcionira. Pratit ćemo svakako i dalje situaciju. Naš smo razgovor danas započeli s aktualnom temom i daljne borbe s koronavirusom. No i ostale teme ne smiju pasti u zaborav, ne smije ostati sa strane jer su dalje naravno u fokusu. Recimo, evo, najnovija demografska slika u Hrvatskoj kaže da nije baš tako zadovoljavajuća situacija, ali evo kako biste vi komentirali ovo godišnji upis prvašića prvenstveno u vašoj školi i naravno ono što je neka stalna tema u našoj emisiji, ono što se događa u razredima, tema koja se mora i dalje poticati, otvarati među učenicima, to je ta tema ravnopravnosti. Pa evo ove dvije teme, kako biste prije svega demografsku sliku komentirali? Vezano uz demografsku sliku u našim školama, ona, mi nju zapravo, nas nisu iznenadili rezultati ovogodišnjeg popisa stanovništva i oni su zapravo za nas koji radimo u školama očekivani. Zašto? Zato što mi svaku godinu provodimo predupis i upis učenika predškolaca u prvi razred osnovne škole i iz godine u godinu primjećujemo jednu vrlo jednostavnu situaciju, a to je trend pada broja učenika prvih razreda osnovnih škola i time zapravo trend pada ukupnog broja učenika osnovnih škola, a time onda trend pada broja razrednih odjela u školama, a time onda posredno svakogodišnje često proglašavanje, utvrđivanje organizacijskih viškova, njihovo zbrinjavanje i tako dalje. Dakle, to je cijela jedna zaokružena priča koja je temelj školstva. Dakle, ja odavno kažem i mojim kolegama i mnogima drugima, škola je radi djece. Onog trenutka kad ima djece, bit će i škole. Onog trenutka kad nema škole, kad nema djece, nema ni škole. Mm-hmm. Nema potrebe za učiteljem, nema potrebe za školu. I tu je priča vrlo jedan jednostavna. Krug. Tu je priča vrlo jednostavna. Se ne može prekinuti. Mi znamo što treba raditi. Što bude više djece, bit će normalno i više potreba za obrazovanjem, više škola, više razrednih odjela, veća potreba za zapošljavanjem učitelja i drugih stručnih kadrova u školama. Hvala Bogu, moja škola i inače naše četiri solinske škole smo jedna od rijetkih sredina koja nema tih problema i poteškoća sa padom broja učenika i padom broja razrednih odjela. Za sada, jel? Dakle, Solin je, kao što znate, sredina koja ima s jedne strane povoljan prirodni priraštaj i s druge strane imate još jedan dio, atraktivna sredina i za doseljavanje novih mladih obitelji. I stoga mi nemamo za sada poteškoća s djecom. Čak je situacija takva, kao što znate, da su u Solinu sagrađene, što je rijetkost u današnje vrijeme u našoj državi, u zadnjih 15 godina dvije nove osnovne škole, to je osnovna škola Kraljice Jelene, osnovna škola Kralja Zvonimira, i da mi sada, na primjer, u mojoj školi radimo idejni projekt dogradnje postojeće zgrade škole, jer je premala i nedovoljna za sadašnji broj i razrednih odjela i učenika. Skoro da radimo, bi trebali raditi u tri smjene. Točno smo tu na granici, prije dvije godine, tri godine smo radili, imali tu međusmjenu. I sad smo tu točno negdje otprilike na granici, skučeni smo i radi se taj projekt dogradnje i projekt ujedno i gradnje novog objekta, dakle novog samostojećeg vrtića, za čime je u Solinu enormna, ogromna potreba. Dakle, mi smo, eto, hvala Bogu, jedna od rijetkih sredina u području županije i na području Republike Hrvatske koja ima te slatke probleme. Ja to zovem slatkim problemima jer, hvala Bogu,
mi koji radimo u školama, živimo za djecu, nama su djeca smisao i života i rada. I Solin se do sada već pokazao kao grad prijatelj djece. Apsolutno, iako to nije lako zadovoljiti, s obzirom na povećan broj, veliki broj djece, nije lako zadovoljiti svačije potrebe. I međutim, grad je poprilično toga promijenio u svom svakodnevnom radu i odnosu prema djeci u zadnjih 10 godina i mislim da je zaista zaslužio tu titulu. To ne znači da smo mi, da imamo idealno stanje, da smo mi super zadovoljni, ali treba dalje su, raditi. Tako je, treba stalno raditi kao i inače u svemu životu i bitni su trendovi, a trendovi govore da se ulaže sve više i da se radi sve više. E, to je bit priče. Da, evo, rekli ste sami, bez djece nema ni škola. Sada ulazimo, naravno, našim razgovorom i u sam razred. Evo, imam osjećaj da su nekada i učitelji, profesori preopterećeni. Koliko uopće o toj nekoj društvenoj slici mogu govoriti učenicima, koliko se mogu toj temi posvetiti, da recimo govori o temi nasilja, o temi zlouporabe droga, sve ono što nas okružuje, ali od pustih obaveza same administracije, takve teme ne dolaze u fokus. Recimo, tema ravnopravnosti. Sve je to ono što mi odrasli i spominjemo i potičemo, a sve kreće od malih nogu, to jest u razred. Tako je. Dakle, mislim, i to treba navesti sljedeće. Škole su inače u obvezi imati i provoditi svoje i razne druge preventivne programe i aktivnosti. Škole su u obvezi, osim predmetnih nastavnih kurikuluma, provoditi i takozvane međupredmetne teme, odnosno međupredmetne kurikulume, a to su upravo ove teme, ove problematike koje ste vi naveli, dakle od zdravlja, zaštite okoliša, IKT-a, dakle informacijsko-komunikacijskih tehnologija, ravnopravnosti, građanskog društva i tako dalje. Dakle, to su sve teme koje smo mi u obvezi provoditi. Međutim, sad dolazimo do dva problema. Prvo, zapravo nekoliko problema, ne samo dva. Prvi problem, eto, to je pandemija. Dakle, mi smo zbog pandemije 3 godine suočeni na drugačiji način organizacije i rada i škola. Iz čega, nažalost, su mnoge aktivnosti koje smo do sad provodili morale, iz epidemioloških razloga, morale nekako stajati po strani. Morali smo provoditi i provodimo preventivne programe u nešto prilagođenijem, promijenjenijem obliku, što je također razumljivo, jer se moramo prilagoditi tom okviru epidemiološkom. Međutim, po meni je daleko veći problem nešto drugo. To je, dakle, evidentno danas problem, no imamo tu više nešto drugo. Prvo, to je upravo što ste rekli. Dakle, velika administrativna opterećenost svih onih koji rade u školama, tako da iz tih administrativnih obveza zapravo, nažalost, malo vremena često ostaje za konkretne aktivnosti koje bi trebalo raditi, koje bi trebali biti prioritetnije. To je loše, to nije dobro. S druge strane, još jedan problem, to je preveliki obim sadržaja i tema koje obrađuju naši predmetni nastavni kurikulumi, zbog čega, nažalost, onda mora nužno patiti ovaj drugi dio, a dakle to su ove međupredmetne teme. Naša su djeca zbog toga i opterećena, to nije dobro. Nažalost, oni moraju obrađivati u osnovnoj školi svašta. Svakakvih gluposti, svakakvih nepotrebnih tema i sadržaja. I po meni, upravo ova posljednja reforma koja se radila na izradi novih predmetnih nastavnih kurikuluma nije polučila uspjeh sadržajno, dakle obimom, taj krug gradiva je ostao skoro isti. I mi time nismo rasteretili naše učenike. I od te, dakle, šume podataka, mi, nažalost, imamo kvalitetnu djecu. Hvala Bogu, imamo kvalitetnu djecu, jer ipak još uvijek imamo kvalitetne učitelje i kvalitetne škole. Međutim, sve se više iz te šume, jeli, informacija je teško
izabrati ono što je, odnosno preuzeti, razumjeti, naučiti ono što je najvažnije, da. Najznačajnije, zapravo bitno i važno i sadržajno. Da, upravo ono što je važno. Nažalost, dakle, jedne strane pandemija, jedne strane opterećenost nastavom i administrativnim obavezama doveli su do toga da nam ova druga strana, ovaj drugi dio, a to je onaj koji mi često nazivamo odgojnim, možda malo pati. Da, inače, kada već spominjemo probleme, volimo čuti i neka određena rješenja. U ovom trenutku u kojem bismo smjeru trebali ići, koja biste uopće rješenja stavili na papir, ako ih uopće moguće u ovom trenutku naći? Dakle, s jedne strane, država je po meni već i akademska javnost su već trebali odavno djelovati. Dakle, ne može se, mi već godinama govorimo o nedostatku nekog odgovarajućeg stručnog kadra, rekao sam prije, učitelji matematike, fizike, informatike i tako dalje. Na tome, to je država već trebala, to je već akademska javnost i država trebala riješiti, mi tu debelo kasnimo. Mi sad imamo problem, a taj problem, s obzirom da se ništa trenutno ne mijenja, ćemo imati još izraženim u sljedećih 10 godina. Ja zaista moram biti ozbiljno upozoriti državnu i akademsku javnost. Imamo situaciju da sada nemamo odgovarajućeg kadra, ta situacija će svakom godinom sljedećom biti izraženija. Se trebalo nešto poduzeti. To je jedna stvar. Druga stvar, slična situacija je sa nastavnim predmetnim kurikulom. Dakle, mi sad pričamo o opterećenosti djece. Mi smo to već trebali riješiti. Mi smo imali, evo ja sam dugo vremena ravnatelj i inače preko 30 godina radim u školi, preko 30 godina to je već nevjerojatno, stalno neke promjene, neke reforme i slično, međutim nismo daleko odmakli upravo u sadržaju tih naših nekada nastavnih planova, a danas kako ih zovemo predmetnim školskim kurikulum. To treba jednostavno presjeći. Mi nemamo ni tu vremena puno za čekanje. Svakako je upitno ono što slijedi. Evo, nadamo se i mi da neće biti toliko dramatična situacija, ali kako podaci govore, ipak izgleda da hoće. Gospodine Balojević, hvala vam na gostovanju u emisiji Osvrt. Hvala vam. Ključ ekspert, Kralja Zvonimira 103. Najmodernija radnja specijalizirana za izradu ključeva za stan, sef, potom za automobile, motocikle, brodove, autobuse, kamione te specijalne i kodirane ključeve. Ključ ekspert, izrada ključa prema bravi, adaptacija brave prema ključu, prodaja brava, kvaka, lokota, sustava master, više brava na isti ključ. Ključ ekspert. Renomirani proizvođač medicinskih pomagala ima hit proizvod na našem tržištu, a to je zaštitna maska za lice. Maska ne propušta vodu, može se u kontinuitetu nositi čak do 6 mjeseci. Maska je posebno dizajnirana s bočnim rupicama za cirkulaciju zraka koje su zaštićene pregibima od vanjskih utjecaja. Svaku večer dovoljno ju je očistiti dezinfekcijskim sredstvom. Za potpunu zaštitu preporučujemo upotrebu zaštitne maske za lice uz korištenje DOTS dezinfekcijskog gela koji je prisutan na tržištu u više boja. Gel u sebi sadrži i važne vitamine A, D i E, a idealan je i za nanošenje i dezinfekciju ne samo ruku, već i područja oko nosa i usta. Vrhunska i nadasve udobna maska za lice Dr. Luigi dostupna je isključivo u ljekarnama. Dr. Luigi, vaš najbolji prijatelj obiteljskog zdravlja. Antibakterijski hand gel s dodatkom aloe vera obogaćen vitaminima A, D i E. Uništava 99,9% virusa i bakterija. Biocidni pripravak u svim ljekarnama. Poštovani gledatelji, u nastavku slijedi rubrika i Medias Res.
Gospođa Lijana, iza nas je burna 2021. godina, pa evo 2022. U ovom trenutku kako nam siječanj izgleda i koji su naravno planovi za dalje? Bila je intenzivna prošla godina, ali očekujemo još intenzivniju u 2022. Biti će prisutna borba za svakog gosta, jer vraćaju se tržište u okruženju, vraća se konkurencija koja je vrlo blizu, ona je često puta i jeftinija od nas, pa se moramo zaista dobro fokusirati kako ćemo kalkulirati cijene, kako ćemo privući goste i nadati se da ćemo biti u nečemu bolji ili drugačiji kako bi se upravo taj gost odlučio za Split ili za Hrvatsku. Prošla godina je bila po rezultatima dobra i stalno govorimo nećemo brojati dolaske i noćenja, ali smo ostvarili dobre rezultate. Siječanj je bolji nego siječanj u 2019. I ako je po prvim lastama očekivati proljeće, onda bi ovo mogla biti uspješna turistička godina, ali cijeli posao je još pred nama. Trenutno se intenzivno radi na promocijama, na oglašavanju, na odlascima u sajmove, tako smo već bili na sajmu u Madridu. Pokušavamo sve ono što ne možemo osobno prezentirati, da prezentiramo putem naših kanala. Naravno, iznimna važnost je tu i naših društvenih mreža, jer je bitno boriti se za gosta dok je on u destinaciji, odnosno prije nego što dođe u destinaciju, kada dođe, a i kada se vrati u svoje gradove i svoje zemlje, da ga podsjećamo da nam se ponovo vrati. Evo, u prethodnom našem razgovoru istaknuli smo i neke zanimljivosti koje dolaze u susret, recimo planinarske staze, tematske staze, sve je to ono što će itekako privlačiti strane posjetitelje. Gosti će se ove godine po svim analizama, procjenama i statističkim pokazateljima fokusirati na one gradove i zemlje koje nude siguran turizam. Znači, percepcija gostiju je iznimno bitna, mi ćemo raditi na toj njihovoj percepciji jer mi jesmo zaista sigurna turistička destinacija, ali ćemo im i ponuditi turističke proizvode koje garantiraju sigurnost i izoliranost od velike grupe ljudi, poput pješačkih i planinarskih staza, poput nautičkog turizma. Mi ne smijemo nikad zaboraviti da smo mi destinacija kulturne i prirodne ljepote i baš upravo te kulturne i prirodne ljepote uz pomoć tih naših pješačkih i tematskih staza možemo još bolje fokusirati i prezentirati našim gostima. Tako smo ove godine obnovili planinarski put do Svetoga Jure. Ove godine ćemo raditi na planinarskom Dioklecijanovom putu. To je naša žrna. To su naše srednjine, administrativno dio Splita, u blizini samog centra grada i gost upravo to i traži. Traži veliki grad sa puno sadržaja, ali i blizinu rekreativnih sadržaja koji možemo ponuditi našim gostima i nikad ne smijemo zaboraviti naš Marjan, našu park šumu koja također ima brojne sadržaje koje će mnoge goste zadržati upravo u našem gradu. Kada već govorimo o promociji, kakve su reakcije na virtualnu šetnju gradom Splitom? Upravo u vrijeme pandemije iznimno su važne tehničke podrške u promotivnim aktivnostima. Stalno, znači, šaljemo određene poruke, fokusiramo se na ciljana tržišta koja su nama sklona, a uz pomoć virtualne šetnje uz koje smo izradili 188 virtualnih šetnja visokih rezolucija popraćene tekstom na hrvatskom i engleskom jeziku, motivirat ćemo mnoge, ne samo goste, već i građane, da malo bolje upoznaju svoj grad, za one koji još nisu bili, da odluče doći u naš grad zbog ljepota koju im nudimo, ili za one koji su upravo tu da vide šta sve moraju posjetiti. To je samo jedan od modela kako se grad Split može prezentirati i privući i one goste koji možda nisu planirali doći u Split. Evo, i kada već spominjemo tu virtualnu šetnju, vaš je neki zaključak moć društvenih mreža, na koji način one isto tako doprinose dodatnoj promociji i samo posjetu, povećanom posjetu ovom našem gradu? Svi smo svjesni činjenice da društvene mreže ne samo u svakodnevnom životu, nego i u ovom turističkom životu doprinose boljoj vidljivošću, dobivamo više informacija, informacija je brza, treba biti pravovremena sa što većim i boljim opisom, sa prekrasnim fotografijama i mi to upravo pokušavamo. Znači, kroz naše virtualne kanale motivirati na dolazak naše goste, jer svi mi znamo da gosti uživaju dok planiraju putovanje, znači gledajući te prekrasne fotografije,
fotografije i čitajući prekrasne priče u destinaciji da se mogu informirati o sadržajima i kalendarima događanja i kad se ponovo vrate svojim kućama, opet uživaju u onome gdje su bili i što su vidjeli i dijele to sa svojim prijateljima. A svi mi znamo da ta preporuka, usmena preporuka je najjači medij, pa evo, nadamo se da će naši gosti imati puno toga lijepoga za reći o našem gradu i da ćemo brojati i ove godine zadovoljne goste, ali naravno ne sa naglaskom na broj, već na zaradu svih turističkih djelatnika koji ovim putem čestitam što su pokazali da u najtežim situacijama se znaju izboriti i znaju prezentirati Split kao najpoželjniju turističku destinaciju. Poštovani gledatelji, u nastavku pogledajte rubriku Sine Klaustra. Gospođa Aleksandra, evo nas udruzi TOMS, 2022. godina, evo na samom početku i ono što nas prvenstveno zanima, trenutno stanje udruzi, planovi za ovu godinu, pa da evo, s vaše strane neki određeni osvrt ono što slijedi. Pa ovako mogu reći da i ovoj, početkom ove godine aktivnosti udruzi teku uobičajenim tokom. Istina je da kao što na sve utjecaj ima pandemija koronavirusa, tako ima utjecaj na provedbu naših aktivnosti udruzi, ali smo zadovoljni da uprkos tome nismo stali i dalje nastavljamo po planu, snalazimo se, prilagođavamo se trenutnoj situaciji, tako da evo, nadam se da će ubrzo tome kraj pa da ćemo onda moći udahnuti punim plućima i krenuti u realizaciju novih projektnih aktivnosti. Inače, za ovu godinu evo, mogu reći da radimo projekt Centar za socijalnu inkluziju Trogir. To je projekt koji radimo u partnerstvu sa gradom Trogirom, nositelj je grad Trogir. A aktivnosti projekta odnose se zapravo na podršku osobama starije životne dobi i kroz taj projekt pružamo uslugu dnevnog boravka, uslugu pomoći u kući, uslugu mobilnog tima i što je posebno traženo, uslugu fizikalne terapije za sve starije od 65 godina. Ono što naravno od ostalih projekata treba istaknuti, jer znam udruga TOMS, trudi se naravno kroz jedno duže vremensko razdoblje poboljšati položaj i kvalitetu života osoba s invaliditetom na ovom trogirskom području. Pa recimo sam projekt terapijskog jahanja nama osobno itekako zanimljiv, ali par riječi o njemu, zašto je on toliko i drag i privlačan samim osobama s invaliditetom i svima onima kojima doista ova terapija itekako može dobro doći. Pa projekt terapijskog jahanja nama je jako značajan i zanimljiv zato što je on potpuno volonterski projekt, dakle u njega su uključeni naši volonteri, njih oko 20-ak. I značajan je zbog toga što u takvom jednom projektu mogu sudjelovati zapravo osobe s invaliditetom od najranijeg doba, životnog doba, dakle naša djeca i starije osobe s invaliditetom, dakle nema neke starosne granice, ajmo tako reći. Mi smo započeli zapravo ono stidljivo, imali smo dva konja, ali onda smo evo baš protekle godine kroz donacije dobili i povećali broj konja za terapijsko jahanje. Broj volontera ostao je isti, dakle neki odlaze, drugi dođu, ali uvijek je to značan broj volontera koji može osigurati da se taj projekt provodi onako kako i treba. I mogu reći da taj projekt ima i podršku evo, šire zajednice. Upravo ovaj mjesec imali smo situaciju da smo bili pri kraju sa zalihama sjena za životinje. Dakle, mi na tom našem prostoru za terapijsko jahanje osim konja imamo i neke druge životinje. To je takozvani mali zoološki vrt. Djeca zaista uživaju u svim tim aktivnostima. I onda smo uputili apel na našoj Facebook stranici. Zaista ljudi su se brzo odazvali. Skupili smo novce, kupili sjenu, tako da evo ove hladne dane i životinje su na sigurnom i toplom. A tema zaposlenih osoba u udruzi TOMS nama je itekako također zanimljiva tema, jer i to ono što nastojite mijenjati, činiti dobro u ovom gradu, da i one osobe s invaliditetom dobiju priliku za posao. Vaše dosadašnje iskustvo, reakcije i ovih zaposlenih osoba i naravno njihovih roditelja, njihovih samih bližnjih. Pa zapošljavanje osoba s invaliditetom je meni osobno najznačajnija tema. Ja se zaista trudim da damo svoj maksimum
po pitanju zapošljavanja osoba s invaliditetom, te u tom smislu smo dobili status integrativne radionice. Dakle, naše socijalno poduzeće je sad integrativna radionica, zapošljavamo 5 osoba s invaliditetom, osoba koje zapravo po prvi put u životu rade i nose se sa radnim zadacima. Njihovi dojmovi su zaista fantastični, ali zato bi vam trebala jedna posebna emisija i trebali bi razgovarati s njima, sa članovima njihovih obitelji, da vidite što im to zaista znači. Pratimo naravno i dalje vaš rad, a vama hvala na ovom razgovoru. Hvala vama. Poštovani gledatelji, toliko od nas u današnjem izdanju emisije Osvrt. Do sljedeće emisije, lijep pozdrav!